Poštovani gledatelji, dobar vam dan. 18 je sati i vi pratite središnje vijesti iz Z1 televizije. Evo što danas za vas izdvajamo. QR tu tvom kvartu, ove nedjelje u Sigetu. Hrvatski košarkaši večeras igraju odlučujuću utakmicu protiv Grčke za plasman na olimpijske igre. Izbornik Tucak odabrao 13 barakuda za olimpijske igre. U finalu kvalifikacijskog turnira košarkaša za olimpijske igre od 20 sati Hrvatska igra protiv domaćina Grčke. Izabranici Josipa Sesara na turniru u Pireju su do sad svladali Sloveniju. Zatim su poraženi od Novog Zelanda, ali ta izgubljena utakmica na kraju nije utjecala na to da naši košarkaši završe na broju 1 u skupini A. U polufinalu je Hrvatska pobjedila Dominikansku republiku i za plasman na olimpijske igre borit će se s Grčkom, koja je do sad upisala 3 uvjerljive pobjede. Evo kako na odlučujuću utakmicu za put prema Parizu gledaju naši sugrađani. Danas Hrvatska igra finale da bi se plasirala na olimpijske igre i igra protiv Grčke. Pa evo, kako gledaš na našu košarkašku reprezentaciju i trebamo li možda se nogometa se prebaciti na košar? Pa ima napretka, svakako. Samo nisam optimist u vezi ove utakmice. Grčka kao domaćin. Optimist sam je, ali... A dobro, navijamo, šta sad? Olimpijada je bila zadnja, mislim, 2016. Ali ima napretka, to je glavno... To je ovoga... A ti su navijači svi košark od naše repke? A nema ih još. Još ih nema, ali bit će. Probudit će se, tako? Je. A navijate večeras? Navijamo. Hrvatska igra finale za odlazak na olimpijske igre. Evo, kakve su nekakve vaše procjene rezultata i što mislite o našoj repi? Znaš kaj, nisam gledao opće utakmice, ali koliko vidimo ovako po portalu i sve, da bi mogli bi doći daleko, ono, uspjeti. A šta je s navijačima košarkaša? Nekako fale mi. A gle, košarka je umrla već od kad smo, kaj ja znam kak bi ti rekao, ono, umrla tak da se niko ne brine. Znam i kad smo na Cibonu išli, to od toga ništa, tak da umrli su navijači i sve za košarku. Košarka je baš ono propala. Sad samo trebamo osvojiti olimpijsku medalju pa ćemo se probuditi navijači. Da, i to bi bilo dobro da dođe tu na trg i da nas bude koji za nogometaše. I danas Hrvatska igra za finale za olimpijske igre protiv Grčke. Evo, kako su vaše očekivanja? Pa, pratio sam rezultate, nisam gledao, ali vidim da je bolje nego ranije. Sad, objektivno, Grčka je favorit, sad... Ne znam, stvarno ne znam, a ne znam ni gdje se može gledati, ne na areni, možda sport klub. Ne. Recite mi, gdje su navijači ti košarkaša? Imamo za nogometaša, a gdje su košarkaša? Iskreno, čak ja koji sam pratio košarku, ne znam, dok je recimo Cibona bila u top 16 Eurolige, evo ja iskreno, zadnjih 10 godina sam ja prestao pratiti i klubsku košarku i reprezentaciju. Evo, čak više pratim ovu regionalnu košarku, drugu nego hrvatsku. Nažalost, evo, to je istina, sad... Bilo bi dobro da se promijeni. Sad, mi teško će to reprezentacija, ali klubovi bi trebalo biti bolji. Eto, Cibona, Zadar, Split prije svega. Hvala vam puno. Ivica Tucak, izbornik Hrvatske vaterpolske reprezentacije, odabrao je 13 igrača koji će braniti boje Hrvatske i našeg vaterpola na predstojećim olimpijskim igrama u Parizu. Posljednja petorica koja su otpala su vratar Mate Anić, centar Ivan Krapić, te napadači Filip Krišić, Franko Lazić i Zvonimir Butić. Podsjetimo, još je ranije izbornik početni popis od 22 igrača smanjio za Maura Ivana Čubranića, Antonija Duževića, Luku Brnetića te Andriju Bašića. Hrvatska će na olimpijskim igrama u Parizu igrati u skupini A, a turnir otvara 28. srpnja protiv Crne Gore. Evo, ovo je 13-orica igrača koje sam, nažalost, od 18 morao odabrati, skratiti popis. I kao što sam igračima rekao, svih 18 igrača, odnosno ova petorica koji su otpali, da su bili unutra, ne bi bilo ništa manje zasluženo od ostatka.
i mislim da je to jedan strašan plus za reprezentaciju. Ovim putem se naravno zahvaljujem svim momcima na svemu i radu i kvaliteti izvedbe i rada, jer su pridonijeli podizanju kvalitete, ponavljam, izvedbe cijele reprezentacije. A naravno da svojim putem posebno zahvaljujem kapetanu Krapiću, kojem je ovo ujedno i oprošte od reprezentacije, i hvala mu na svemu što je dao hrvatskom vaterpolu, hrvatskoj reprezentaciji, meni osobno jedno veliko, veliko hvala. Ovi mlađi igrači naravno da će imati još prilike, oni će nastaviti raditi u Šibeniku, imati još prilike već sutra biti sa reprezentativnom kapicom na glavi. Ovo su najteži momenti za svakog izbornika, tako i za mene. Ja to dosta emotivno proživljavam i vjerujte mi da mi treba uvijek jedno dan, dva vremena da dođem sebi. QR u tvom kvartu ove nedjelje održan u kvartu Siget. U skopu festivala obilježava se 30 godina hrvatsko-vijetnamskih diplomatskih odnosa, a samo događanje odvija se u Parku Mladenaca, tijekom cijelog dana programa može se vidjeti i tradicionalne vijetnamske plesove, tradicionalne proizvode, izložbu fotografija, kao i poznati vještinu kaligrafije. Park Mladenaca, srce zajednice Sigeta, ove godine slavi svoj 60. rođendan. Kroz desetljeća park je bio mjesto okupljanja, rekreacije i zajedničkih proslava za sve generacije. Ovom posebnom prigodom započet će promišljanje obnove Parka Mladenaca, koji je također nastradao u Oluji 2023. godine. Međutim, barem na kratko ga je oživio festival QR u tvom kvartu. Siget kroz nastupe i izložbe umjetnika, kreativaca, glazbenika, plesača i inovatora iz cijele Hrvatske i šire. QR u vašem kvartu, ovoga puta u Sigetu. Kao što vidite, ovaj šeširić koji baš mi onak malo pada, ali je presimpatičan, je zapravo, ima posebnu poruku. To znači da Vijetnam slavi 30 godina prijateljstva upravo ovdje u Parku Mladenaca. A kako smo se zabavili, što smo sve vidjeli, i evo gospođa mi prođe kroz kadar, da li smo nešto kupili, pogledajte u minutama koje slijede. Iako smo stigli pred samo otvorenje, građani su polako već počeli pristizati. U Parku Mladenaca, od improviziranog kafića preko garderobe, hrane pa sve do nakita, zaista se za svakoga moglo naći po nešto. Evo, u Parku Mladenaca u Sigetu smo danas, QR u tvom kvartu, slavimo 60. rođendan parka i 30 godina prijateljstva Vijetnamske ambasade iz Budimpešte i Hrvatske. Kako si zadovoljna za sada? Još uvijek se ljudi postavljaju, ali vidim već dolaze i ekipa. Evo, u postavljanju smo još uvijek, u dva kreće program, traje do 9 na večer. Pa i zadovoljni smo za sada. Čini nam se da će biti veliki odaziv, da ljudi koji su prolazili, ako su zadovoljni s time da im se ovako nešto organizira u njihovom kvartu. Da su biljke ljekovite, to svi odavno znamo. No jedna gospođa je svoju ljubav prema biljkama odlučila pretočiti u zanimljiv hobi. Ukratko nam predstavite što radite na današnjem sajmu ovdje u kvartu u Sigetu. Pa eto, došla sam povodom 30 godišnjice, znači pozvana sam sa svojim malim OPG-om. Inače sam iz Bedekovčine, sadim, da, iz Hrvatskog Zagorja, sadim svoje bilje, neven, lavandu, konoplju, maceriram i od toga radim prirodnu kozmetiku. Završila sam za fitoterapeuta, pa eto, znači radim potpuno prirodnu kozmetiku bez imalo sintetskih i kozmetičkih mirisa. Nakon kozmetike razgledali smo kakva je ponuda garderobe. Vi dosta često ste na Ilici, a kako to da ste sad u Sigetu? Pa evo, ovo je neko zadnji sajam prije ljetnih praznika, pa evo, lijepo je. Što ste sve donijeli, što sve možemo vidjeti? Pa evo, malo nešto odjeće ima, malo torbica, pa za svakoga po nešto. Kakav je inače odaziv? Pa što se mene tiče, ja sam bila na više tih sajmova, mislim da je super. Ja stvarno idem na sajmove, super je atmosfera, ljudi su pristupačni, tako da evo, meni se sviđa. Jako puno je toga za vidjeti, izabrati, ali i upoznati kulturu Vijetnama. No mi smo za kraj odlučili probati svježe isčeđene sokove koji su hit svakog sajma.
Nešto zdravo, osvježavajuće i fantastično za ove ljetne dane na Q-Artu ovdje u Sigetu. Svim gostima želimo dobrodošlicu, Q-Art je već uobičajeno, svaka tri mjeseca volimo se družiti, našim susjedima pripremati svježe sokove, pripremati voće, dijeliti uz sokove besplatne palačinke sa nešto malo nezdravog primjesa Nutele i to nam je to. Dobrodošli svi. Recite mi, kakav je odaziv? Prvih par sati nema ljudi, no međutim nakon 3 sata, 4 polako se počinje puniti. Dječicu učimo da piju sokiće, malo ih namamimo da piju sokiće i onda oni uživaju našim sokovima. Q-Art traje još nekih 2,5 sata, pa ako ste slobodni, krenite put Parka Mladenaca. U minutama koje slijede donosimo vam pregled aktualnosti koje su obilježile tjedan za nama. Sedi retrovizor. Tomašević ponovno zadužuje Zagreb. Novi kredit, koji ovog puta podiže kod Europske investicijske banke, težak je 207 milijuna eura. Mi ćemo ovaj zajam koristiti primarno za projekte koji su već dobili ili će dobiti EU financiranje. Financiranje iz EU fondova, ali osim njih ćemo koristiti to za različita ulaganja u obnovu, energetsku obnovu javnih zgrada, bilo da govorimo tu o dječjim vrtićima, osnovnim školama, srednjim školama i drugim ustanovama, bilo da govorimo o ulaganjima u obnovljive izvore energije. A podršku Europske investicijske banke grad već ima u obnovi voznog parka ZETA, što uključuje i novu uspinjaču, ali isto tako i okretište Mihaljevec, nove tramvajske pruge koje prvi put gradimo nakon više od 20 godina, kad govorimo o Sarajevskoj, kad govorimo o Hanjslovoj. Evo i u koje će se projekte Europski novac momentalno ubrizgat s potpisom ovog ugovora. Kao što je recimo Paromlin, to je isto tako jedan od projekata koji smo stavili u ovaj okvirni zajam. Špansko vjerujem da će krenuti u srpnju. Imamo isto tako brojne dječje vrtiće, brojne škole koje radimo, energetske obnove javnih zgrada. Ali projekti digitalizacije koji će digitalizirati gradsku upravu da postane učinkovitija i koje će mnoge usluge građanima će grad Zagreb moći pružiti putem, ajmo reći, digitalnih alata. I sve to, po riječima Tomaševića, uz povoljne uvjete otplate i to na rok od 10 godina. Međutim, kao što ste čuli, ponuđeno nam je i puno duži period, međutim smatramo da možemo, s obzirom na stabilne financije grada, da nije potreban tako dug period u ovom trenutku. Tako da smo se odlučili na duplo kraći period od onog što nam je Europska investicijska banka ponudila. Jesu li se preračunali, ostaje nam za vidjeti. Protekloga tjedna gradonačelnik Tomašević izjavio je da će u idućem mandatu izgraditi čak 3 nova mosta preko Save. Oporba skeptična. Nova obećanja ove gradske vlasti, ove gradske platforme Možemo i gradonačelnika Tomaševića su jako dobro došla jer će zapečatiti njihovu političku sudbinu. Novim GUP-om najavili su da bi izgradili čak 3 mosta koji bi bili gotovi za 3, 4 i 7 godina. I ne znam stvarno tko više danas može povjerovati u takva grandiozna falšpilerska obećanja ove grupacije koja nažalost obnaša vlast u gradu Zagrebu. Sjetimo se samo da su obećavali zatvaranje Jakuševca. Tek smo u 3. godini njihovog mandata saznali da Jakuševac neće biti zatvoren, a nažalost dogodila su se i 2 odrona od kojih jedan završio tragično. Obećavao je gradonačelnik izgradnju 17 novih gradskih parkova u 17 gradskih četvrti, ali i to je ostalo samo na obećanjima. A nisu izgradili ni jedan, naglašava Lohert, pa nastavlja. Obećavali su savjesno raspolaganje gradskom imovinom. Koliko je to savjesno vidimo po izvješću Državne revizije, koja je ustanovila da od 84 gradska skloništa, a nalazimo se u ratnoj opasnosti u kakvoj nismo bili već 62 godine, od 84 skloništa 10 je poplavljeno, a za 74 ne postoji nikakva tehnička dokumentacija. Muzika.
Nekoliko dana nakon kibernetičkog napada na KBC Zagreb, odgovornost je preuzela ruska hakerska skupina Logbit 3.0. Na određenom profilu na internetu ta teroristička organizacija postavila je određene uvjete, međutim stav međunarodnih institucija koje se bave protiv takvih aktivnosti, kao i stav hrvatske vlade, da se sa kriminalcima ne razgovara po tom pitanju. A na pitanje što su kriminalci tražili, Beroš je odgovorio: novac. Ono što želim reći je da smo napravili sve što je u okviru naših mogućnosti da svi podaci hrvatskih građana budu zaštićeni, to je naša obaveza. Međutim, ovakvi napadi dešavaju se u širem kontekstu, dešavaju se u Americi i u Pentagonu se dešavaju, u američkom ministarstvu financija. Prema tome nisu ni uobičajeni, jer ti kriminalci nalaze nove metode pristupanja povjerljivim podacima. Podaci koji su se pojavili na profilu navedene organizacije nisu istiniti, pojašnjava Beroš. A evo kako je komentirao moguće curenje podataka građana. To sa sigurnošću nije moguće ustanoviti, niti to mogu ustanoviti djelatnici zdravstvenog sustava. Rekao sam da je u tijeku postupanje nadležnih institucija, što je puno kompleksnije od samog našeg uvida u samo zbivanje. U tijeku je forenzička obrada samog napada, gdje će se ustanoviti da li je došlo do korumpiranosti određenih podataka, odnosno do njihovog preuzimanja. U ovom trenutku to nije moguće decidirano reći. Informatički sustav KBC-a Zagreb trenutno uredno funkcionira, te nema operativnih teškoća u pružanju zdravstvene zaštite. Domovinski pokret podržava crnogorski narod i njihovu težnju ka demokratskom slobodnom društvu i euroatlantskim integracijama. A ova priča demonstracija je moći srpskog predsjednika Aleksandra Vučića u Crnoj Gori, kaže prvi čovjek Domovinskog pokreta. Akti koji su, o kojima pričamo, toliko providni, toliko prozirni da u njima ne treba trošiti riječi, nažalost jasno nam je da Crna Gora sa ovim sazivom vlasti koji ima trenutno je ništa drugo nego potčinjena, odnosno u jednom vazalskom odnosu sa Srbijom, i da iza ove priče zapravo stoji Aleksandar Vučić, njegova velikosrpska agenda i, nažalost, jedan velik dio Srpske pravoslavne crkve. Cilj politike srpskog sveta, ističe Penava, je izjednačiti krivnju svih država i naroda, ako već ne uspije izbjeći odgovornost za ratove iz Miloševićevog doba. U 1925. godine osnovan je Zoološki vrt, s tek 3 lisice i 3 sove. Već godinu dana kasnije prvi otok je postao premali, iskopan je kanal i stvoren je drugi otok, a površinu na kojoj se danas prostire dobili su 1930. godine. Iste godine izgrađen i popularni Lavlji most, koji je nedavno u sklopu procesa modernizacije i obnovljen. Već 1926. godine prvi otok je bio premalen, pa se iskopao onaj kanal, pa je stvoren drugi otok, pa onda smo opet trebali veću površinu, pa 1930. smo dobili površinu koja je današnja od svojih 5,5 hektara. Tada je napravljen i Lavlji most, koji je jedna od vrlo prepoznatljivih vizura Zagrebačkog zoološkog vrta, koji je nedugo i obnovljen u sklopu procesa modernizacije. Zatim su slijedile nastambe, recimo, ili za majmune koji dan danas ovdje stoje, pa onda za medvjede, pa tropska kuća 1973. godine. I zapravo to je jedan jako, jako dugi period i, ja bih rekao, respektabilna brojka koja pred nama stvara i određene obaveze. Zagrebačke ulice i trgovi u samom središtu grada od 17. do 21. srpnja živjet će u znaku 58. Međunarodne smotre folklora Zagreb. Tradicionalne manifestacije i jednog od najznačajnijih događaja u području folklora i tradicijske kulture u Hrvatskoj. UNESCO-vi kulturni prostori glavna su ovogodišnja tema. Nekako i Europska godina je tradicijskih vještina i činilo nam se da treba istaknuti te tradicijske vještine koje su nas zapravo donijele do naših dana u malim zajednicama koje žive u svojem okružju u skladu s prirodom i nekako u tome ostvaruju i svoj cijeli život. I zato smo posvetili temu u nacionalnom smislu šokcima kao širokom području šokadije koja obuhvaća Slavoniju,
Baranju, Srijem, dio Bačke i dio Bosanske Posavine, tamo gdje žive Hrvati, Šokci. Prilika je to da se pokažu njihove nošnje, vidi šokačka svatovska zaprega, uživa u plesu i pjesmi, posebno bečarcu koji je upisan na UNESCO-ov reprezentativan popis nematerijalne kulturne baštine. A kako to obično biva tijekom 5 dana smotre, predstavit će se brojni izvođači iz Hrvatske i drugih zemalja širom svijeta, primjerice iz Brazila, Indonezije, Nizozemske, Perua, pa i ukrajinska dijaspora iz Kanade. Od ove godine 20 općih bolnica prešlo je u državne ruke. No još nisu predana sva upravljačka prava, niti imenovana nova vodstva. Iako su upravna vijeća trebala biti formirana do proljeća, sve kasnije uključujući i ocjenu ustavnosti. Zakonom je predviđeno da osnivačka prava od regionalne samouprave, lokalne regionalne samouprave, znači županija i grada Zagreba za opće bolnice preuzima Republika Hrvatska, da to uzimaju bez naknade. Mi smatramo da je to odluka neustavna, jer u članku zakona 129a nedvojbeno piše da poslove od regionalnog značaja za obrazovanje, pa između osnovnog i zdravstvo, je u nadležnosti regionalne samouprave. Stanovnici Trnave su bijesni, kažu, izgubit će objekt u kojem su se okupljali, družili, kojega su financirali i s kojega su neki početkom 90-ih krenuli braniti domovinu. Ovdje evo pokušao sam sa 7 prosvjeda, nakon 7 prosvjeda zvali smo i gospođu Dolenec i gospodina gradonačelnika, ako ga uopće mogu više nazvati gospodinom, da dođe, da se obrati umirovljenicima, da nađemo ovoga neku sredinu. I nakon 7 prosvjeda nismo uspjeli doći do nekog dogovora. Poslao je na nas, možete vidjeti, iza naoružane zaštitare, na umirovljenike. Jučer je poslao interventnu policiju gdje smo se razišli, gdje nam je rečeno da više nemamo prava ovdje uopće dolaziti. Ja sam bio i vijećnik u prvom sazivu mandata kad se ovo gradilo prije 21 godinu. I bio sam član povjerenstva za izgradnju ovog objekta. Tu je utrošeno, znači, oko 2,5 milijuna kuna. Tu smo probili ovaj nasip, tu smo izgradili ovaj cijeli dio sadržaja za djecu, boćarsko igralište i 5000 kvadrata. Znači 2,5 milijuna kuna, oni danas za 10 djece hoće uložiti, srušiti nosivi zid, hoće uložiti oko 4 do 5 milijuna kuna. Govorim u kunama da ljudi to mogu shvatiti. Nakon više od 3 godine intenzivnih aktivnosti uspješno je završen projekt Čuvar baštine kao katalizator razvoja, istraživanja i učenja, Novi Hrvatski prirodoslovni muzej. Istovremeno, u sklopu postpotresne obnove uspješno je realiziran projekt Provedba mjere zaštite zgrade i muzejske građe Hrvatskog prirodoslovnog muzeja. Ukupna vrijednost obnove iznosi 31,6 milijuna eura, a sredstva su osigurali Europska unija, Republika Hrvatska i Grad Zagreb. U svakom slučaju, vrlo zahtjevan projekt koji će sa mrežom muzeja na Gornjem gradu, tu dolazi sada i Hrvatski povijesni muzej s 2 lokacije, Hrvatski muzej naivne umjetnosti, atelje Meštrović, Klovićevi dvori, dakle, postati zaista naša mala akropola, muzejska akropola. Palača Amadeo, zaštićeni spomenik kulture, doživjela je potpunu rekonstrukciju, konstruktivnu obnovu i dogradnju prostora Hrvatskog prirodoslovnog muzeja. U završnoj fazi ova obnova je obuhvatila novi stalni postav i dodatne sadržaje, čime su znatno povećani kapaciteti muzeja. Sada je Hrvatski prirodoslovni muzej postao jedinstven, moderan i privlačan muzej prirodoslovlja, otvoren za sve posjetitelje, turiste, obrazovne institucije, znanstvenike i studente. Premijer Plenković sjednicu vlade otvorio je turističkim podacima za prvih 6 mjeseci ove godine, prema kojima je u Hrvatskoj bilo 7,2 milijuna turista i 28 milijuna noćenja, 66,2% više nego u isto vrijeme prošle godine. Naveo je i da podaci HNB-a o prihodima od stranih turista za sada samo za prva 3 mjeseca ove godine pokazuju porast prihoda od 25% u odnosu na prošlu godinu, kao i porast broja fiskaliziranih računa u sektoru od 6,5% u odnosu na lani.
Očekujemo jako dobru ponovno turističku sezonu, a time i doprinos hrvatskom gospodarstvu. Organizirat ćemo tradicionalno i sastanak s turističkim sektorom tijekom ljetnih mjeseci. A za više mjeseci trebao bi se ustrojiti središnji registar stanovništva. Naime, Vlada je u prvo čitanje uputila prijedlog zakona o središnjem registru stanovništva, čijim će usvajanjem prestati potreba za provođenjem popisa stanovništva. A u registar će se povezati podaci iz svih postojećih evidencija. Jedan novi zakon, novi alat za bolji uvid kako bismo u različitim krizama mogli ciljano, precizno podupirati baš one sugrađane kojima je pomoć nužna i potrebna. Na Hreliću se i ove nedjelje moglo pronaći mnoštvo zanimljivih predmeta. Građani su iskoristili lijepo vrijeme i provjerili što se nudi. Bila je tamo i naša kamera. I za kraj o vremenu. Do kraja dana djelomice sunčano s promjenjivom na oblakom. Na širem području grada moguće malo kiša ili poneki pljusak i grmljavina. Vjetar većinom slab. Pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje na početku novog tjedna. U Zagrebu pretežno sunčano, povremeno s umjerenom na oblakom i vruće. Na širem području grada može pasti vrlo malo kiše ili pokoji pljusak s grmljavinom. Zapuhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Najniža jutarnja temperatura oko 20, a najviša dnevna između 31 i 33 stupnja Celzijusa. U cijeloj zemlji pretežno sunčano, povremeno uz umjerenu naoblaku i vruće. Lokalno malo kiše ili poneki pljusak s grmljavinom, osobito poslije podne u unutrašnjosti. Vjetar mjestimice slab do umjeren sjeveroistočni. Na Jadranu sjeverozapadni, uz obalu i jugozapadni. Najniža temperatura većinom između 16 i 21, na Jadranu od 20 do 25 stupnja Celzijusa. Najviša dnevna uglavnom od 30 do 35 stupnjeva Celzijusa. Biometeorološke prilike će biti većinom povoljne. Na organizme mogu nepovoljno djelovati visoke temperature zraka, osobito na jugu zemlje. Savjetuje se izbjegavanje duljeg boravka na otvorenom u najtoplijem dijelu dana. Dobra hidracija, a prilikom izlaska obavezna je UV zaštita kože i očiju. Kroničnim bolesnicima se preporučuje izbjegavanje napora. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja posljednjih ovotjednih središnjih vijesti. Želimo vam ugodan ostatak ovog vikenda te jednako ugodan i uspješan početak novog tjedna. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.